Pročitao rečenicu da se i oni slažu da se predsjednik ne bi trebao involvirati u izborni proces. Ako su oni to rekli, dalje mi više ništa nije relevantno učitati. Da, nakon toga, nakon te odluke ili mislite da oni ipak... Dakle, nije to jedino, tako je, rekli su da to nema ništa sporno, dakle da se ne bi trebao kandidirati dok je predsjednik, međutim, kažu da je SDP oštećen kao pravno tijelo, zato što je između ostalog izdano upozorenje, a ne odluka, koga ste pretpostavljam svjesni, da nigdje nije bilo objašnjenja na koji je način točno SDP kršio Ustav i koju je odredbu Ustava prekršio. To kažu troje ustavnih sudaca. Je li to problematično? Vidite, ako se svi članovi Ustavnog suda slažu oko toga da predsjednik Republike ne može sudjelovati u izborima za Hrvatski sabor, da ne može biti kandidat, da ne može nositi listu sve dok je predsjednik Republike, sve je time rečeno. Dakle, sve su sad ovo nekakve izvedenice, to će naravno, o tome će razgovarati pravnici, ali ovo vam je toliko jasno, toliko precizna formulacija oko koje bi zapravo svi trebali stati i promisliti gdje mi to idemo ako ne poštujemo tu temeljnu premisu, a to je da predsjednik Republike, dakle kao institucija, ne može biti sudionik izbornog procesa na parlamentarnim izborima. Neka da ostavku i onda može.